zašto još plačem? Ovdje sam te željela, ljubljeni moje sine, na kojeg toliko vrebaju zamke mog protivnika, u liturgijskom sećanju na moju žalost i na moje majčinsko učešće u cijelom, beskanom trpljenju mog sina Isusa. Ovim tvojim putovanjem koje je tako posuto neobičnim milostima koje izlaze iz mog bezvišnog srca i silaze u duše mojih odobranih i sve moje djece, Danas sam te dovela na ovo mjesto koje sam ja blagoslovila, pred kip koji podsjeće na tajnu mog suotkupljenja. Bila sam pod Isusovim križem. Sada sam podkrižen svakog mog sina. Podkrižen sam što ga danas nose crkva i cijelo ovo ubogo i grešno čovečanstvo. Ja sam prava majka i prava suotkupiteljica. Iz očiju ovog mog lika stotinu puta su se lile čudotvorne suze tijekom nekoliko godina. Zašto još plačem? Plačem jer čovječanstvo ne čuje moj majčinski poziv na obraćenje i povrata gospodinu. Ono i dalje tvrdoglavo trči putem pobune proti Boga i njegovog zakona ljubavi. Boga se otvoreno ne priznaje, vriđa ga se i psuje. Vašu se nebesku majku javno grdi i smijava. Moji se neobični pozivi ne slušaju znakovima moje beskrajne boli ne vjeruje se. Vaš bližnji nije ljubljen. Svaki se da napada njegov život i njegova dobra. Čovjek je sve više pokvaren, bezbožan, zao i okrutan. Kazna gora od potopa uskoro će stići na ovo jadno i zopačeno čovječanstvo. Sići će vatra s neba i to će biti znak da je Božja pravda već utvrdila trenutak svog velikog očitovanja plačem jer crkva i dalje ide putem podjele, izgubljene vjere, apostazije i zabluda, što se sve više propagiraju i slide. Već se ispunja ono što sam prorekla u Fatimi i što sam u trećoj poruci povjerila svoje maloj kćeri. Dakle, iza crkve je došao trenutak velike kušnje, jer će se zao čovjeku čvrstiti u njenoj unutrašnjosti i odvratna će pustoš ući u sveti Boži hram. Plačem jer se veliki broj duša moje djece gubi u paklu. Plačem jer je malo oni koji prihvaćaju moj poziv na molitvu, naknadu, patnju i prikazivanje. Plačem jer sam govorila i niste me slušali, davala sam čudesne znakove i niste mi vjerovali. Ukazivala sam vam se snažno i stalno i niste mi otvorili vrata svojih srdaca barem vi, predragi sinovi posvećeni mom bezvišnom srcu, koji ste maleni ostatak što ga Isus ljubomorno čuva u sigurnom zakonu svoje božanske ljubavi. Čujte i odazovite se na moj žalostni zov, kojeg s ovog mjesta još danas upućujem svim narodima zemlje. Pripremite se da primite Krista u sjaju njegove slave, jer je već stigao veliki dan gospodinov.